U Alplanu možete promijeniti jezik sa na dva načina. Prvi način je unutar softvera. Idemo na mogućnosti, prelazimo na karticu radno okružje i postavljamo željeni jezik. Alplan nas upozorava kako će promjene biti vidljive tek nakon ponovnog pokretanja Alpana. Dovoljno je isključiti Alplan klikom na tipku Close u gornjem desnom uglu. Drugi način je putem Almeni softvera koji stiže s instalacijom Alplana ovaj način se preporuča jer se almen ni puno brže otvara i nije potrebno paliti alpan kako bi se promijenio jezik idemo na karticu konfiguracija i odabiremo jezik almen se automatski ažurira i otvara na odabranom jeziku nakon toga možemo ponovno upaliti alpan hvala vam na pažnji i ugodnom radu u alpan